Ali kao što smo i rekli, nogomet je ono što dominira, pogotovo nakon jučerašnje pobjede hrvatske reprezentacije. Odlazimo stoga uživo u Glasgow, gdje reprezentaciju u proteklih dana prati naš Antonio Zavada. Antonio, pretpostavljam da ovaj jučerašnji dan će biti dan za pamćenje. Definitivno će biti dan za pamćenje. Pobjeda na Hampden Parku protiv euforičnih domaćina koji su također tražili pobjedu i put u nastavak natjecanja. Ovdje je Hrvatska, rekao bih, sama, ali nije bila sama, izborila tu pobjedu, jer bilo je ovdje otprilike 150 naših navijača. Jedan od njih ovdje je s nama, Marko, riječ je o gospodinu Mensuru Smriku. Dobar dan, dobrodošli u N1 program. Kažite nam, bili ste jučer na tribinama Hampdena kao jedan od doista malobrojnih navijača koji su prošli cijeli put kroz karantenu, stigli ste iz Pule, iz Hrvatske još prije 3 tjedna, ako se ne varam, i jučer ona utakmica. Što vam je to značilo iz cijele te perspektive vašeg puta i svega onog što ste prošli? Dobar dan svima u Hrvatskoj, diljem svijeta, posebno navijačima. Jako sam zadovoljan zbog jučerašnje pobjede. Osobno sam bio optimista. Pitali su me neki novinari jučer rezultat. Moja prognoza je bila 3-2 za nas. Prvi gol Vlašić, svi su mi se malo ismijali i sve skupa. Ali evo, tako se desilo. Nekako sam osjećao, izgubili smo prvu, došla je druga neriješeno, pa nekom logikom sam išao da će treća biti pobjeda. Bilo je bolje nego što sam očekivao. Osobno sam želio da prvi damo gol, jer da je bilo obrnuto, nekako bi me bilo strah da bi bio raspad sustava. Išlo je lijepo, ovi stari igrači od kojih sam ja očekivao baš da sad daju gas, su dali dosta od sebe. Bilo je dobro, pjevali smo, ispričavam se malo zbog promuklog glasa. Jutro smo se veselili do nekih 2,5 sata, 3. I evo, pomalo se vraćamo u Hrvatsku i jurimo dalje, vidjet ćemo ulaznice, isto ne znam zašto je UEFA Follow My Team ulaznice uopće vraćala, mogla ih je vratiti za mjesec dana, ali dobro, zakomplicirao stvar svima. Što vam je kao navijaču značilo biti na toj tribini jučer sa doista malo hrvatskih navijača? Na kraju igrač utakmice Nikola Vlašić kaže: ja sam čuo samo hrvatske navijače, Škote uopće nisam čuo, gledao je prema vašem dijelu tribine. Što vam to znači kao navijaču koji je prošao cijeli taj put da prati reprezentaciju? Pa bilo je, moram reći, simpatično među nama tamo u kockicama, bilo je i Engleza nekih, jer su bili cura i dečko od nekih drugih. Nisu ni znali te neke pjesme, ali su s nama pjevali. Bilo je i Kineza, bio jako dobar ambijent, nismo se štedili. Koliko se to čulo, ne znam, ali evo. Kažu igrači, samo su vas čuli. Je. Znači nam je puno, očito. Moram pohvaliti igrače da su nas došli malo bolje pozdraviti. Ja sam rekao poslije prve utakmice da nisu nas došli pozdraviti i da nije u redu kad se izgubi, da se ne pozdrave navijači. Treba uvijek navijače pozdravljati. I mislim da je njima bila podrška. I Luka je došao poslije kad je dao gol. Vidio sam baš da je bio presretan i došao je, dotrčao je do nas. Nije išao do klupe tamo da čestitaju nego do nas. Bilo je... baš je bilo dobro. Evo. Bilo je jako emotivno ova treća utakmica nakon prve dvije lošije. Kako to da ste uopće vi se odlučili za ovaj cijeli put? Vjerujem da je bio prilično izazovna priprema, sigurno je financijski zahtjevna. Ovdje ste već nekoliko tjedana kroz karantenu ste morali proći. Kako to, gdje je bio taj glavni motiv za vas da dođete ovdje u Veliku Britaniju? A gledajte, ja imam 2-3 prijatelja gdje nama uopće nije bitno gdje Hrvatska igra. Bili smo većina nas. Ja osobno sam bio na 6 europskih, 6 svjetskih prvenstava. Znači, uopće ne razmišljamo sljedeće godine Katar, to idemo. Za 5 godina idemo Amerika, Meksiko, Kanada. Idemo normalno, ako je sve u redu. Podređujemo sve tome. Štedimo novce, ne pušimo, pa i ne pijemo previše. Pa se da uštediti. A i uz današnju tehnologiju, niskotarifni letovi, internet. Evo, ja letim u četvrtak. Karta, nećete vjerovati, 70 kuna je iz Pule, iz Londona za Pulu. Dan prije 2000 kuna, dan kasnije 2. To prije bez interneta niste mogli te stvari pratiti. Tako da nam puno to neke stvari pomažu. Puno ste prvenstava prošli, puno ste atmosfera doživjeli. Kako biste ocijenili ovu pandemijsku atmosferu na ovom doista posebnom europskom prvenstvu? Ovo je, moram priznati, strašno. Mi imamo dosta iskustva, svašta smo prošli, ali ovo je
ja mislim, jedno 4-5 puta zahtjevnije organizacija nego sve ovo drugo. Mi smo to proučavali, stranice vlade Velike Britanije. Ja sam osobno ponio i laptop, imamo mobitele, smart, sve smo koristili živo. Danas da izgubite mobitel, ja ne znam, tamo su nam sve COVID ove testovi, ulaznice, mobile, to je strašno. Bolje izgubiti novčanik i dokumente nego mobitel danas. Mijenjaju se vremena, ali ovaj COVID je, osobno sam smatrao da je trebalo prebaciti to negdje. Jer mi navijači koji smo došli i češki navijači, evo bili smo u jednom hotelu sa Česima, oni su rekli da nijedan navijač njihov nije došao iz Češke upravo radi tih karantena. Ovi svi ljudi su tu došli sa otočja Velike Britanije. Jako složeno, zahtjevno, evo nismo ni mi znali da ćemo uspjeti, ali borili smo se, imali smo i neke alternativne varijante. Možda jednom drugom prilikom ćemo pričati o tome, rezervne varijante. Ako se ne varam, bio sam ovdje na ulicama i Glasgowa i Londona, znam da je 6 ljudi stiglo iz Hrvatske, vi i vaša dva prijatelja su među njima, doista malen broj. Da li će, govorio cijelo vrijeme, da reprezentacija nedostaje baš taj masovna podrška sa tribina koja je krasila hrvatsku reprezentaciju na gotovo svakom prvenstvu? Što mislite, koliko će mu značiti kada vidi pune tribine hrvatskih navijača u Kopenhagenu, koliko daleko Hrvatska s tom podrškom može otići? Pa, tu je došlo do nas kontradiktorna izjava, nisam je provjerio, da će biti 20.000 ljudi naših. Ne znam da li to došlo do vas. Taj stadion, ja mislim da prima 35-36.000, znači mi nema šanse da dobijemo pola, to je 17-18.000. Ali pustimo to. Dobro je to kad dođe i puno navijača, ali dobro je kad dođe malo. Evo, meni je drago ako se čula ta naša grupica tamo. Čula vas se, čula. U tom stadionu Hampden Park, na kojem sam ja osobno 4. put već. I ne znam, evo, ja se nadam. Sad ja moram se vratiti zbog posla i zbog maslina u Pulu, Šišank. Ali Sankt Petersburg već pratimo. Nadam se. Pa ako bude i taj London, ovo što smo čuli, tu informaciju, da će biti neki balon, onda će biti u redu. Ako ne bude, a Hrvatska dođe polufinale, finale, mi nemamo snage proći to što smo prošli sad. Ako bude isti uvjeti, nije samo stvar u financijama, nego stvarno je neizvjesnost. Bili smo zabrinuti, pošteno rečeno. To vjerujem. Kao iskusni navijač, evo za kraj samo ja vas molim za podršku, zapravo poruku izborniku Daliću, reprezentaciju uoči ovog eliminacijskog dijela turnira. Što im poručujete kratko? Pa poručujem da budu jedinstveni, kao što smo mi bili jučer razbacani od svuda. 90% se nas nije poznavalo, ali smo se upoznali tamo. Čuli smo da su neki problemi tamo između. Pa evo, ja se nadam da će ovo biti injekcija, da se neke stvari maknu, da se još malo strpe. Ja znam da nije lako biti, mi smo nas tri već dosta vremena, pa ono, nekako se zasitite pomalo. Tako da vjerujem i kod njih je taj malo problem. Ali evo, neka svi poguraju i smatram da ovi stari moraju dati primjer mlađima, mada bi bilo logično da mlađi guraju, ali nek si daju još malo truda, pa nije to. Može li Hrvatska doći opet u London na polufinale i eventualno finale kao u Rusiji? Pa ako krenemo, ja bih rekao još jače, moramo malo ići više naprijed u startu da damo gol i da lakše igramo. Jer mi kad dobijemo gol malo teško, bez obzira što smo se izvlačili na svjetskom prvenstvu u Rusiji, u nekim situacijama smo gubili pa penali pa ovo pa ono, ne vidim razloga zašto ne bismo malo više navalili, ne one poprečne je. Poprečne, ajde kad vodimo jedan razlike, dva recimo. Ja sam optimista, teško je, ima jakih ekipa stvarno. I Hrvatska je vice prvak svijeta na kraju krajeva. Tako je i ja mislim da je možda 8-9 igrača iz one postave koja je bila manje više i u Rusiji. Znači to su sve provjereni igrači. Teško će biti, ja se nadam. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Evo, čuli smo priču jednog hrvatskog navijača koji je bio cijelo ovo vrijeme u Velikoj Britaniji. Marko, podsjećam, za ulazak u Veliku Britaniju potrebno je proći do 10 dana karantene. Za onu prvu utakmicu na Wembleyu, samo da bi navijač došao na tribinu, bilo je potrebno testirati se 5 puta u 10 dana. Koliko ja znam, na taj cijeli put prošlo je samo 6 ljudi iz Hrvatske. Čuli smo iskustva čeških navijača, su još
gore, niti jedan navijač prema iskustvima ovako navijača s ulice nije stigao ovdje do Glasgowa ili Londona, ali eto, Hrvatska je imala ovdje podršku, čuli smo jučer od igrača, puno im je to značilo, to je jedan od uzroka njihove dobre partije jučer. Hrvatska sada nastavlja put u Danskoj, čućemo nešto kasnije kakvi su uvjeti za dolazak na Parken u Kopenhagen. Biće bitno više hrvatskih navijača tamo, imat će reprezentacija podršku kakvu zaslužuje. Upravo tako, Antonio, nešto kasnije razgovarat ćemo s hrvatskom veleposlanicom u Danskoj. Tebi puno hvala na ovom razgovoru. A ostanite svakako i dalje uz nas. Mi ćemo iduće minute posvetiti sutrašnjoj raspravi u Hrvatskom saboru, raspravi o Zlati Đurđević. Moj gost bit će također jedan od kandidata, doduše ne predsjednikom, stoga ostanite uz nas.